hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, dragi prijatelji, evo došao sam pred i dolazim pred Ministarstvo unutrašnjih poslova. Vidim da opet policija čeka. Došao sam, pokrenut ću štrajk glađu, vezat ću se za stup lancima i neću odustati po cijenu mojeg života radi istine i radi toga što mi stalno pišu lažne prekršajne kazne prijave, krše mi osnovna ljudska prava, progone me kao divlju zvijer samo zato što imam svoje političke stavove. E toga je dosta. Dosta je progona, zato idem do kraja. Hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, Hrvatska nije slobodna, oslobodimo Hrvatsku. Bez borbe nema slobode.